NATO savez mora imati sposobnost, snage i resurse da odvrati protivnika i odbrani svoje članice od bilo kakve prijetnje. Također bi trebao imati veću ulogu u borbi protiv terorizma. Situacija na Balkanu ne samo da je daleko od stabilne i toga smo svi svjesni, nego je Zapadni Balkan i potencijalni izvor ratnih sukoba. Balkanu prijeti islamski terorizam, ali i ruski utjecaj. Bosna i Hercegovina bi mogla postati utočište za terorizam i to bi bio problem za Evropu, a u tom bi slučaju i Sjeverna Amerika mogla biti zabrinuta. Brojni regionalni problemi imaju globalne razmjere. Naš interes je da Bosna i Hercegovina ne bude utočište za terorizam, a bude li potrebno, NATO će preduzeti mjere u tom smislu. Što se tiče Bosne i Hercegovine, izrazili smo potporu putu Bosne i Hercegovine prema NATO-u i svim onim aktivnostima koje u tom smislu savez poduzima, a kad je riječ o regiji, onda i dalje nastavljamo vrlo aktivno u okviru A5 ili Adriatic Charter. To je jedna regionalna inicijativa poduprta od strane Sjedinjenih Američkih Država, gdje evo Republika Hrvatska i Albanija kao članice NATO-a asistiraju i pomažu i Bosni i Hercegovini, i Makedoniji, i Kosovu, da se što je moguće više i bolje pripreme za buduće članstvo, a najbolji primjer je Crna Gora koja evo kroz Adriatic Charter, kroz tu suradnju i kroz zajedničko sudjelovanje s nama u tim vježbama postala još malo pa punopravna članica NATO saveza. The high seas demonstrate Croatia's commitment to the principles that bind the alliance together. I would like to congratulate you on your country's active role within the alliance. And I will now hand you the floor to address NATO chiefs of defense and strategic commanders. Madam President.